Policijska uprava Visoko, odnosno policijska stanica Visoko, je od jučer bogatija za 12 policijskih službenika. Jučerašnji dan je bio prvi radni dan za nove policijske službenike našeg grada koji su početkom sedmice svečano položili zakletvu nakon uspješno završene obuke na Policijskoj akademiji Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova u Sarajevu, te im je dodijeljen čin policajac u Ministarstvu unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Podsjećamo, Visoko je sjedište policijske uprave, a već i ranije je u policijsku stanicu Visoko zbog ukazane potrebe preraspoređeno nekoliko policijskih službenika iz Breze i Kaknja. Za sam rad naše policijske stanice ovo je veoma značajan korak, budući da će ovih 12 službenika aktivno raditi na poboljšanju sigurnosne i bezbjedonosne situacije na području naše općine.